Upoznajmo kulturne znamenitosti svoga kraja. Projekt Radio Livna uz financijsku potporu Federalnog ministarstva kulture i sporta. Cijenjeni slušatelji, lijep vam pozdrav i dobrodošli na valove Radio Livna. Uz financijsku potporu Federalnog ministarstva kulture i sporta, Radio Livno realizira projekt pod nazivom Upoznajmo kulturne znamenitosti svoga kraja. Cilj projekta je kroz radijske emisije emitirane putem naših frekvencija i putem videa na Facebook stranici Radio Livna promovirati i prezentirati javnosti kulturne znamenitosti na području Herceg-Bosanske županije. Namjera nam je uz financijsku potporu Federalnog ministarstva kulture i sporta upoznati širu javnost s kulturnim bogatstvom te potaknuti nove naraštaje na uključivanje u očuvanje i njegovanje vlastite tradicije. Predviđena medijska kampanja i edukacija ima za cilj na ovakav način sačuvati dio nasljeđa te ga ostaviti budućim generacijama. Današnja emisija fokusirana je na područje Kupreške općine, odnosno znamenitosti koje se nalaze na ovom području. Jedno od njih je arheološko područje Otinovci. Naime, 1887. otinovački župnik fra Vladimir Dolić otkopao je ruševine starih građevina na istaknutom proplanku iznad sela, na oranicama Lanišća, položaju koji od tada nazivaju i crkvinom. Nakon toga izgrađena je župna crkva Svetog Ive, koja je minirana 1994. godine. Nakon rata, uoči planirane gradnje nove crkve, pristupilo se arheološkim iskopavanjima bez značajnih rezultata. Detalje o svemu možete saznati iz razgovora s don Tomislavom Lakićem, župnikom na župi Kupres. Na navedenom lokalitetu razgovarao kolega Matija Barać. Video potpisuje kolega Mario Konta. Don Tomislave, prije svega, recite nam gdje se mi to sad ovdje nalazimo. Dajte nam neki zemljopisni okvir ovog tu mjesta i onda nas lokalizirajte za ove tu ostatke ovih crkava. Evo, sad smo na Kupriškoj visoravni, u Otinovcima, srednjovjekovnim vrilima, tako ih zapisi nazvaše, da kraljica Katarina dade sagraditi crkvu Presvetoga Trojstva u vrilima na Kupresu. To bi bila ova ovdje crkva koju vidimo, prva crkva, a mi ovdje rado na Kupresu to nazivamo bazilikom, a ova druga unutar ove postojeće bazilike, bazilika iz 5. stoljeća, ranokršćanska bazilika. Znači tu smo, Kupreška visoravan, Otinovci, nekadašnja vrila i bazilika kraljice Katarine. Naravno, niste povjesničar, ali možete li nam približiti, i meni ste tu prije ovog razgovora govorili, zašto bi prilike to moglo biti točno tu? Spominjali ste ceste rimske neke. Zašto bi oni baš tu napravili na ovom mjestu crkvu? Pa, spominjao sam da ovdje dolje, mi smo sada ispod stožera, s druge strane stožera je moja Uskopaljska dolina. U Veseloj straži je jedna bazilika koja jako podsjeća na ovu priču iz Otinovaca. A kroz Veselu stražu, pa kroz Duboku je prolazio taj jedini rimski put u to doba. I mi rado ovu našu baziliku iz 5. stoljeća, znači povezujemo i sa Salonom i pretpostavljamo kako su išli ti putevi, povjesničari će to znati bolje od mene, da je to vjerojatno razlog zašto na tome putu, na određenim udaljenostima i nailazimo na ove crkve. Dakle,
kakvo je stanje samih temelja i možete li nam reći što je do sad sve rađeno, kakva su, kad je se otkrilo otprilike da se ovo sve tu nalazi, od 5. pa do 15. pa do 19. Recite nam neki povijest, ako znate, arheoloških istraživanja. Ono onako, ne morate biti skroz precizni, da tražimo datume i godine točno, ali neki nam okvir dajte. Da, ja sam prije 3 godine došao ovdje na Kuprešku visoravan i naravno počeo sam sam malo čitati da vidim gdje sam to došao. Na poseban način su me interesirali temelji ovih naših bazilika. Zapisano je da su prvi zapisi da se ovdje nešto nalazi su s kraja 19. stoljeća, jedan Franjevac Dolić, pretpostavljamo Livnjak, počeo je graditi ovdje prvu crkvu Svetoga Ive, baš ovdje na ovome mjestu, i tad su naišli na neke iskopine i to je onda prvi zapis da se ovdje nešto nalazi. Ta crkva koju je on gradio srušena je u Domovinskom ratu. 98. godine dugogodišnji župnik Kupreški Don Dominik Stojanović je odlučio graditi novu crkvu, tad je to bila jedina župna crkva, evo i ovdje gore iznad nas, tada nije postojala župa Kupres. I mislim da je Arheološki muzej iz Splita, oni su pozvani, oni su uradili ovo što sada vidimo ovdje, oni su u biti zaštitili. Trebao bi netko, država ili ne znam koja institucija, i trebalo bi puno vremena, trebalo bi puno novca da se napravi jedno veliko pravo istraživanje, da se onda u biti točno vidi što je sve ovdje. Kad smo dolazili, vidjeli ste ove prostorije dolje. Ne znamo mi što se tu sve točno nalazi. Ne znamo mi ni sve gdje je ovaj kompleks, koliko je veliki ovaj kompleks. Mi ovdje imamo zaštićene temelje ovih dviju bazilika. Imamo ovdje ostatke te crkve s kraja 19. stoljeća. Vidite što je ostalo, samo jedno skaljeno zvono i nekoliko ovih velikih kamenja koji su vjerojatno bili na ulasku u tu crkvu. Evo, sad ste mi rekli kraljica Katarina, idemo odmah s tim. Zašto je ona specifična za ovo tu i kakva je njena veza sa crkvama u tom kraju, posljednja bosanska kraljica? Da, kraljica Katarina, zanimljivo. Sad u nedjelju je obljetnica njezine smrti. Znamo točno da je umrla 1478. godine u izbjeglištvu u Rimu. Omiljena kraljica sve do današnjih dana. Vjerojatno vam je poznata cijela priča oko kraljeve Sutjeske, budući je kraljica Katarina sa svojim mužem Stjepanom Tomašem i dvoje djece, Sigismundom i Katarinom, živjela u starom kraljevskom gradu Bobovcu. Kažu da i danas žene u tome dijelu kraljeve Sutjeske nose one crne marame kao uspomenu na dobru kraljicu ili tugu za dobrom kraljicom koja je otišla iz Bosne. Uz njene najpoznatije crkve koje je sagradila, crkvu Svete Katarine u Jajcu, samostani crkvu Svete Katarine u Kreševu, je ovdje ova naša crkva Presvetoga Trojstva u Otinovcima. Kad je Katarina u pitanju, velika je simbolika, kao da se Katarinin život preslikava na generacijama nas Hrvata katolika ovdje u Bosni i Hercegovini. Svojom udajom za Stjepana Tomaša, Katarina je u to vrijeme ujedinila Bosnu i Hercegovinu, ona je kći Stjepana Vukčića Koseće i majka joj je bila Jelena iz obitelji Bulšića, čini mi se. Tako da, ovo što sam rekao, tako se povijest ponavlja i sudbina ovoga življa našega ovdje se nekako preslikava u životu kraljice Katarine. To je vjerojatno razlog zašto je još tako duboko ukorijenjeno u svijesti našeg naroda ta ljubav prema posljednjoj kraljici, način odlaska, cijela ta tragedija njene obitelji. Kažem, pretpostavljam da je to razlog zašto. Ovdje sad vidimo da je sve, rekli ste, zaštićeno, ovi arheolozi iz Splita su to ostavili ovako na ovaj način jedan. Tamo vidimo to zvono, ovdje vidimo da je cesta pored. Gledate svaki dan, praktički prolazite ovdje pored. Da li je ovo onako na pravi način po vama zaštićeno i da li bi se možda moglo još bolje zaštititi? To je jedna stvar. I primjećujete li možda da
da nekad negdje nešto otpadne, jer ovo isto i dalje staro, možemo reći, tu je cesta, auti prolaze. Ruinirali se ovo možda s vremenom kako godine prolaze? Da, ja samo ne samo da prolazim ovdje svaki dan, ja živim u Otinovcima. Župni ured je ovdje. Nažalost, mogli ste vidjeti, pokazao sam vam kad smo dolazili, da temelji prelaze preko ovoga puta kojeg mi vidimo ovdje, potpuno nezaštićeni temelji. I naravno da se oštećuju, mi ne znamo što je to, što je dolje ispod. I ovdje vidimo da ovi temelji idu dalje. Ne znamo što bi sve našli kad bi se iskapalo dalje. Ja znam da je ovo veliki projekt i ovo bi toliko je velik projekt da bi ovo morao biti državni projekt. Svaki put kad čujem o nekim projektima o prekograničnoj suradnji Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, kad je povijest u pitanju, onda uvijek negdje mislim hoće li se neko sjetiti da nas poveže sa Solinom, starom Salonom, pa da uradimo jedan veliki prekogranični projekt gdje bi nam recimo možda Europska unija pomogla da ovo zaštitimo i da ovo bude stvarno naša i hrvatska i katolička priča. Malo prije sam vam rekao da ja mislim da ni jedno dijete, posebno u našoj županiji ovdje, ne bi smjelo završiti srednju školu, otići dalje na studij, a da nije došlo u Otinovce. Jer ovdje zidine, ovdje bazilike pričaju našu priču. Evo, recite mi još, mi smo danas ovdje došli praviti tu jednu priču. Interesira li se itko ovako od arheologa, od povjesničara? Ima li onako ljudi koji dođu i obiđu ovo? Ne tako puno. Svećenici, sestre, bogoslovi, sjemeništarci kada dođu vidjeti uglavnom sada veliku crkvu dolje na cesti, crkvu Svete obitelji, ili grupe iz Hrvatske koje su povezane sa našim župnim zajednicama, onda i mi kažemo i mi ih dovedemo ovdje. I uglavnom ljudi tu priču ne znaju. A kad je Kupreška visoravan u pitanju, ima ovdje nekoliko zaljubljenika. Zaljubljenika u ove naše starine i s njima bi bilo zanimljivo razgovarati. Oni bi sigurno znali mnogo više detalja nego što ih ja znam. Ali, nažalost, nemaju mogućnosti. Kupres, turizam, onako, nije samo skijanje, ne bi trebalo biti. Trebalo bi se ponuditi neki dodatni sadržaja. Kad bi netko tu noćio tjedan dana, zašto ga jedan dan ne bi mogli dovesti na neki povijesni lokalitet? Naravno, evo s ove ovamo, nama iza leđa je veliko skijalište, Čajuša. Mi smo sada ispod stožera. Stožer je sada ispresjecan mnogim stazama gdje možete doći voziti i bicikl i motore i ljudi ne znaju da se ovdje nalaze temelji naših bazilika. Bila jedna ideja, jedna djevojka koja je radila na Kupresu, nažalost prošle godine kao i veliki dio naših mladih odlaze, otišla je. Ona je radila jedan projekt i pokazivala mi je u tom projektu, zvao se nekako Put kraljice Katarine, pokušao se rekonstruirati njezin odlazak iz Bosne i ovo je trebala biti jedna od postaja. S njenim odlaskom vjerujem da i priča o tom projektu, nažalost, završila negdje u ladicama. Tu ste jednim malim dijelom spomenuli kako bi bilo zgodno da ta djeca koja zapravo kroz školu uče povijesne neke podatke, tu imaju nešto po čemu onako dodirnuti tu povijest. Točno. Koliko bi bilo zgodno zapravo da to možemo razrediti dovoditi. Točno, ovdje mi možemo opipati našu povijest, ali veliko je pitanje kako se mi sami odnosimo prema svojoj povijesti. Tako da, kako motivirati naše profesore povijesti? Ja znam da kroz školsku godinu ima nekoliko dana kada se djecu može odvesti na različite lokalitete. Zašto to barem u našoj županiji, zašto to ne bi bilo, zašto to ne bi bili Otinovci? Mi svoju djecu vodimo u prirodu, u školu, na razne ekskurzije i kažem, djeca nam napuste ove naše krajeve, kako smo malo prije rekli, tropolje, odu nam na studij negdje u Hrvatskoj ili negdje vani, uopće nisu vidjeli, uopće nikad nisu čuli za ovo. Šteta.
I moram pitati još također, tu susjedi, prvi kuće su obiteljski u blizini, vjerujem da se oni sa određenim poštovanjem odnose prema ovome i da nema nikad nikakve, moram upitati, znate kako to nekad izgleda, da se ne cijeni, da se misli da je to samo neki zidić, onako, da, tako da vjerujem da tu prvi susjedi znaju ovo. Naravno, naravno, i oni su ponosni, oni su čuvari ovoga što mi ovdje vidimo. Možda ste malo prije čuli kako prvi susjed pita velečasni oče li u nedjelju biti misa. U nedjelju je Katarina. Katarina nije svetica. Katarina je svetica jer je bila Franjevačka trećoredica, onda je u tom smislu Franjevački treći red smatra sveticom. Ali oni nju zovu svetom Katarinom i pita hoće li biti, onda ja kažem ne, nego će biti iduće nedjelje zato što smo u Rastićevu. Znači oni ne samo da su čuvari, nego su oni ljudi koji se ponose ovom starinom. I nažalost, ostalo nas je jako malo ovdje uz župnu kuću. Ovdje sad imamo samo dvije obitelji koje žive ovdje uz temelje i nekoliko obitelji ovdje samo malo niže, 3 ili 4. A kažem, nekada je ovo bilo središte. Cijela priča Kupreške visoravni, kad je crkva u pitanju i župne zajednice, je počela ovdje iz Otinovaca. Hvala lijepo na dobrodošlici ovaj danas ovdje, što ste nas lijepo proveli i mislim da ste nam dali sve potrebne podatke. Hvala vama i nadam se nekom drugom susretu. Upoznajmo kulturne znamenitosti svoga kraja. Nakon arheološkog područja Otinovci, naša ekipa posjetila je i lokalitet nekropole sa stećcima Ravanjska vrata, koji se nalazi na samim Ravanjskim vratima kod Kupresa, prolazu koji spaja Vukovsko i Ravanjsko polje. Nekropola broji ukupno 68 stečaka. Lokalitet su posjetili kolege Matija Barać i Mario Konta, a detalje o ovoj znamenitosti donosi naš sugovornik Mario Bagarić, čovjek koji je dobar dio života posvetio proučavanju i dokumentiranju podataka vezanih za kulturne znamenitosti Kupreškog kraja. Gospodine Mario, hvala vam prije svega što ste nam izašli susret ovdje. I za početak, gdje se mi to nalazimo, recite nam? Ono što idemo od samog temelja. Evo, mi smo sad na jednom dijelu Kupreške visoravni, točno na lokalitetu Ravanjska vrata. Znači, to je istočni dio Kupreške visoravni koja je ne samo visoko, nego i površinski preko 600 kvadratnih kilometara. Evo, mi smo znači na tom istočnom dijelu, evo i na lokaciji Ravanjska vrata, najmarkantnije lokacije nadgrobnih spomenika ovdje na Kupreškoj visoravni. Nekropola i stećci. Dajte nam neki povijesni okvir za početak. Iz koje je ovo godine, iz kojeg je ovo razdoblje, otprilike, zašto je baš, rekli smo prije u jednom razgovoru, život na određeni način bio ovdje aktivan i bujao na ovom cijelom području? Tako je, bez obzira koliko, evo i sad trpimo malo tu Kupresku visoravni, njezinu klimatsku čud i hladnoću, ovaj prostor od starih davnina bujao životom. Mi imamo dokazane tragove organizirane civilizacije 1500, skoro 2000 godina prije Krista na ovim prostorima i vrlo vrijedne materijalne dokaze koji su dokumentirani kroz istraživanja arheologa do antičkog perioda i gradnje crkava, srednjovjekovlja kojega evo sad i ovdje posjećujem na ovoj lokalitetu do ovih današnjih dana sa svim svojim burnim usponima i sa svojim burnim
padovima isto tako, sa burnim životoma i tako perioda kad smo na ovim prostorima imali divljinu. Pa počesto naši ljudi su, a to je danas aktualno, govorili da su ljudi ufakat otimali od šume, a danas šuma otima od ljudi. Ovo tu mjesto gdje se nalazimo, po čemu je ono povijesno znamenito, zašto je ono kulturna znamenitost i što su zapravo ovi stećici? Pa ovo su nadgrobni spomenici u kojima su se ljudi ukapali i njihova rodbina ukapala u onom periodu srednje vijeka, to je već od 10. stoljeća pa tamo čak i u periodu u malom nastavku i dolaska Turaka na ove prostore jedno vrijeme su u inerciji ljudi na ovaj način pokapali i na određen način pokazivali su svoju statusnu moć i snagu. Ovo nije samo karakteristika Kupreške visoravni, to je karakteristika cijelog ovoga područja, pa ne samo Bosne i Hercegovine, nego i Hrvatske, čak i dolje do Crne Gore. Mi ovdje na Kupresu, evo recimo ovdje smo sad na ovoj lokaciji, gdje imamo možda kvalitetniji kamen, pa su stećci ostali, iako narušeni, ali su ostali sa svojim prepoznatljivim tragovima i ornamentima, dok recimo imamo vamo na zapadnom dijelu Kupreške visoravni, koja je isto tako bujala životom, imamo recimo nekropolu Raščevske mašete, koja je možda najveća nekropola stećaka u cijeloj Bosni i Hercegovini, što je u svome znanstvenom radu vrlo dobro opisao Šefik Bešlagić, povjesničar, odnosno arheolog. Tako da Kupres je premrežen sa mnogim lokacijama stećaka i nekropola. Ovo je jedna od najmarkantnijih zbog svojih onaj ornamenata koji su još vidljivi i kvalitete kamena od kojih su radili. Ta recimo spomenuta Raščevska mašeta, pa recimo Nevino brdo, isto tako markantna, ali je već izgubljeni su ornamenti, još se na digdi nalazi. Čak negdje je procjena da na Kupreškoj visoravni imamo preko 150 nekropola zabilježeni sa manjim i većim opsegom. Ovo tu mjesto, kad je postalo onako na neki način određeni, da se shvatilo da je to zapravo povijesno bitno mjesto. Je li to još prije nekog vremena ili je tek nakon recimo ovih rata u 90. godina, je se tad nekako dalo važnosti tome ili je i prije se znalo za to? Pa u kontinuitetu ima se to važnost. Tome se daje obzirom na život kako i se živi na prostoru Kupreške visoravni. Svjesni ste kupreških mjena i stradavanja kroz jedan rat, drugi rat. Čak i ljudi koji bi vodili brigu jedno vrijeme u tim intermecima između ratova, oni su negdje se gubila ta znanja i interes za njih i onda se opet povremeno kako se smiruju vremena, tako se i briga oko njih vodi. Mislim da sad trenutačno za ovu nekropolu je uzelo brigu ova državna institucija koja vodi brigu o kulturnoj baštini Bosne i Hercegovine i ovaj lokalitet tu ima interes od te institucije. A kako je to kroz povijest, ja čak sad mogu reći da je s ove lokacije Zemaljski muzej potegnio nekakve markantne stećke i prenio i to. Da ne govorim onaj period početka 20. stoljeća, na kraj 20. stoljeća, kad dolazi Austrija, kad se omogućuje gradnja i crkava i zalet je u novom građevinarstvu, da su stećci bili predmet devastacije, jer je to bio obrađeni kamen koji je se koristio za gradnju crkava.
to nije samo problem ovdje na Kupresu, nego je to problem u cijeloj Bosni i Hercegovini. Za početak sam trebao možda i priupitati, ovdje ima dosta onako da izviru kameni ovi obrađeni iz zemlje. Koliko toga ovdje ima? Je li popisano sve ili nešto slično? U biti, mi sad to gledamo kod da izviru, a u biti oni poniru. Poniru definitivno njih gazi vrime, ali kažem, gospodin Šefik Bekšalić je to vrlo dobro napravio i katalogizirao je sve ove nekropole i postavio je napravio jednu dobru monografiju gdje se mogu točno mislim da je čak i 90% obradio nekropola na Kupresu. Tu ste mi prije pokazivali, evo možete sad u mikrofon reći kakve sve reljefe mi pronalazimo ovdje na ovim stezcima. Evo recimo sad konkretno ovdje na ovome sljemenjaku imamo stilizirani Ljiljan sa ovih bočnih strana, imamo s čeone strane ornament konjanika u jahanju, tu su ove razne rozete, polumjesec, baš konkretno na ovome stećku. Na mnogim stećcima imamo prepoznatljiv i križ, pojedine one jabučice. Sad možda vam ne mogu sad ja detaljno to, ali opet se pozivam na Šefika Bešlagića, nije to moje jedno uže znanje da bi mogao vama suvereno o tome pričati, ali recimo u toj knjizi se može o tome dosta saznati. Ovo kao mjesto ukapanja, sigurno nije moglo biti mjesto ukapanja običnih seljaka ili... Ne, to je svakako, mi sad govorimo o prestižnosti onoga koji su to radili. Danas u ovoj modernoj tehnologiji, kad ljudi rade svoje grobnice, ne mogu sebi priuštiti ovako nešto. Znači, možemo govoriti o vrlo bogatom životu ovdje na Kupreškoj visoravni, evo sam i kroz ove stećke, a mi čak možemo sad spomenuti ti, što sam u uvodu spomenuo, 1500 godina prije Krista, pokapanje u tumuluse naših tih kupršaka, koji su još markantniji spomenici kulture i gdje su se ukapali, gdje u takvim uvjetima su ljudi, znači, držali do svog prestiža i ukapali se to su, ako možemo to negdje staviti u kontekst gradnje piramida, nešto slično sa u nekoj drugoj varijaciji, normalno ne onako markantno kako je to rađeno gore, ali to je taj period. Malo prije dok smo razgovarali sa načelnikom Kupresa, on nam je rekao da su čak namjeravali ovdje prije nekog vremena i staviti jednu ogradu, da se ovo na jedan određeni način i zaštiti. Možda bi to bila i dobra ideja. Pa možda bi dobra bila ideja, ali mislim da bi to trebalo biti u kontaktu sa ljudima iz gore konzervatorskih zavoda. Treba malo usmjeriti pažnju na ovakve stvari, ali sama ograda po sebi možda je jedno rješenje, ali evo, ja vam to o toj inicijativi načelnikovoj ne mogu puno reći. Evo. I moram vas pitati još, kad smo radili priču u Otinovcima, pa sam pitao don Tomislava, da li je ovdje ikad da su dolazila djeca, recimo, pa da na licu mjesta i škole imaju sat povijesti, recimo. Jel vi zaista, evo, možete vidjeti, zamisliti jednog dana da bi ovdje došao neki profesor povijesti sa svojim razredom i održao sat, evo ovdje, kad lijepo vrijeme bude, a ne ovako hladno kao sada, i upoznao djecu i da mogu dotaknuti živu povijest. Šta, mi imamo jedan opći problem ovdje na ovim prostorima, to smo se malo dotakeli dok smo dolazili, možda ne u ovom obliku, što ja sad reći, mi toliko smo u nekakvim vrlo ambijentalno uspješnim prostorima, kako mi ovdje u Kupres, tako vi u Livnu, dolje u Tomislavgradu, to su prekrasni prostori i sa razine prirodnih ljepota, povijesnih tragova, a mi to negdje smo stavili u prikrajak. Divimo se finim razglednicama iz Austrije, iz Švicarske, a takvih prostora na Kupresu imamo sigurno. Imamo, kažemo, burnu povijest kroz 3-4 tisuće godina materijalno dokazanu, a mi se negdje stavljamo u rang, mi smo negdje bižimo iz tih svojih krajeva, neću reći da se stidimo, ali ne znamo njoj. Ali kroz takav jedan pristup i prema đacima, sigurno bi onda dobili i tu jednu osokoljenost i tog našeg svita i koji odlazi na nekakva druga
prostranstva da u temelju onaj bolje ima osjećaj za svoje i za možda bi to bio i temelj da možda sutra i ostane ovdje onaj. Mislim, to je sad jedna duga priča, ali je ovo sigurno jedan trag kojim bi možda naši ljudi koji rade na školskim programima da i ove stvari uvrštavaju. Ne samo ove stećke, nego i prirodne ljepote i da obilaze kroz jednodnevne ili višednevne ekskurzije i druže se u ovim ambientalno vrlo prostorima. I za kraj, zaista mogu reći da su ovi stećci zaista impozantni. Evo, nas dva smo poprilično visoki. On je viši od nas otprilike, je li tako? Ja, tako. I sad ko bi to donio na ovo mjesto, je li? Tako, ja, i to je bio poseban... To je projekat sad doslovice, kako dovući ovakvu jednu gromadu koja sigurno ima možda desetak tona, nije manje sigurno, kako ona je dovića. Ali evo, ljudi su tako i pokazivali svoj prestiž i sigurno tog bogatstva života na ovom prostoru. Mario, hvala vam lijepa na susretljivosti vezano za ovaj razgovor i evo na vašoj svakoj riječi koju ste izgovorili. Evo, hvala i tebi, hvala vama za interes, a lipo je kad mladi ljudi se zainteresiraju za ovo, a evo, ako bude i ovo prigoda da to prenesete i ovom dijelu gdje govorite o đacima, da dođe do nekoga, je svakom slučaju pohvalno. Hvala lijepa još jednom. Promocija, prezentacija i očuvanje tradicije. Upoznajmo kulturne znamenitosti svoga kraja. Vidjeli ste i naravno čuli, cijenjeni slušatelji, kakvo je stanje na području Kupresa, vezano za kulturne znamenitosti ovog područja. Prva emisija u sklopu projekta Upoznajmo kulturne znamenitosti svoga kraja, koji realizira Radio Livno uz financijsku potporu Federalnog ministarstva kulture i sporta, bila je posvećena kulturnim znamenitostima s područja Otinovaca i Ravanjskih vrata. Ukoliko ste propustili današnju priču, u cijelosti ju možete pogledati na našem Facebook profilu ili na službenoj stranici radiolivno.ba u sklopu rubrike posvećene ovom projektu. Hvala što ste bili uz Radio Livno. Lijep vam pozdrav. Upoznajmo kulturne znamenitosti svoga kraja. Projekt Radio Livna uz financijsku potporu Federalnog ministarstva kulture i sporta.